I sad meni doktor Seferić, koji nema veze sa islamskom zajednicom, dakle je naučnik, medicinar, kaže šta je doživio sa svojim djedom kao dječak. Kaže, imali smo krčevinu. Krčevina, ne znam, vjerujem da znate neki izraz. Krčevina je, vjerovatno mi, kod Kladuše, kad kaže krčevina, dakle to je neka, kasno, pomozi me reći šta je krčevina. Šikara, krčevina, znači neka njiva koja nije baš zapuštena njiva. Ali tako se zvala ta njihova njiva gdje su došli kositi da kose. I veli mi njima idemo nositi ručak. Ja, djedi, ko ja sjećam, čovjeka koji nas je vozio, kocka kola, put smo prošli, sve to ja sjećam, dobro toga, dakle, dijete, ne znam, od 7-10 godina. Kaže, mi došli, tamo bio Jamiđa i ne znam ja koje sve bilo, sve prepoljera menja, ali vidi koincidencije, ja u tom vremenu pišem knjigu, hoću ovu da objavim. I da meni to dođe, ja kažem, kaže, to ćeš ti meni dati. Kao vid stimulansa da napišem ovu knjigu. Pazi, na stotinama slučajeva mi smo, vidimo čovjek padne u bandak, progovori iz njega džin, moraš raspravljati sa njim, traži od njega da izađe, da pusti čovjeka na miru, da je to nedozvoljeno, nije mu dozvoljeno i tako dalje. Moraš slušati, ko što ja moram slušati. Kur'an se mora odnosno. I sad on meni ispriča šta je doživio kod tog dida. Kaže, mi smo došli i veli on nam mog dida. Pa hajde nam pokaži, pa ti si to nam pokazivao. Pa šta? Kaže, hajde nam skup zmije. Ma nemojte, pa dijete tu, pa prepašćete se. Hajde. I veli natjeraju ga. Hajde, dobro kaže. I veli on uzme, odda mi on štap, zašljivi, fino. Veli uze i povuče jednu kružnicu. I kaže, uze mene u naručje, dijete, se prepadne. Kaže, njih postroji unaj krug, nemojte se iz ovoga micati. I kaže, nešto učio, ja vidim veli miču se usne, dijete priča. Miču se usne, veli uči nešto, uči. Kaže, kad odjednom, ovu prvu verziju u ovome ovako priča, dobro sjećam. Kaže, kad odjednom, kaže, na 1000 zmija, kaže, iz otkosa, iz trave, idu, mižu. Kaže, 1000 zmija dođe do onoga kruga. Veli, diguši se, veli na. Kaže, kad ko htio mogu bi zavrati, uvoditi, veli. Ima ih, kaže, crveni, crni, kusorni, svakakvi, kaže, ali nisam vidio jedan. Veli, nisam vidio ni jednu da placa jezikom. Kaže, to tako, kočili se, stoje i čekaju. Kaže, did uzeo onaj štapić, kaže, razlodi. Kaže, to nestane sve, ode, nema. Kaže, ne znam jesmo ručali, nismo. Kaže, svi su čutali kao zaliveni, a veli, ja sam imao poslije toga, kako se već prepasti, kaže, u osnovi. I ja imam odvratnost prema zmiji, dok je vidim, meni je dovoljno vidite. Mislim, to je. Kaže. I to sam ja njemu tražio, dobro, ti to meni napiši i stavit ćemo u uvod ove knjige. Između ostalog, on je i potpisao se. O čemu se radi kad govorimo da je Kur'an lijek? Radi se o tome da je čovjek ambivalentno biće. Kad kažem ambivalentno biće, znači da je čovjek sastavljen iz dva dijela, možemo tako reći. Da je sastavljen iz materijalnog i duhovnog. Za materijalno mu treba materijalna hrana, za duhovni dio treba duševna hrana.
Kur'an je i sva vjera, slobodno možemo reći, nešto što nam hrani taj duhovni ili duševni dio čovjeka. I bez toga čovjek je u propasti. Koliko može bude bez hrane i vode? Čovjek umire ako nema toga. Vjerujte da će čovjek i duhovno umrijeti ako nema ove druge duševne hrane također. A Kur'an je upravo to. Dragom Allahu ništa ne treba. Njemu ne treba da mi učimo Kur'an. Njemu ne treba da mi koljemo kurban, da učimo Kur'an, da idemo na hadž, da klanjamo. On je neovisan od toga. To nama treba kao sistem življenja za taj duhovni dio naš. I kad govorimo o liječenju čovjeka, o lijeku čovjeka, dakle to duhovno, da je Kur'an lijek za prsa, za unutrašnjost, za dušu tog vjernika, onda to naravno naslanjamo i na to da ima norma u Kur'anu gdje se kaže da je Allahov poslanik alejhi selam lema ersalnake illa rahmatan lil alamin. Da nije poslan osim kao milost svjetovima. Ovdje je naglašeno svjetovima, množina, na jednom svijetu. Ne samo ljudskom, nego svjetovima. A pogotovo ne samo, recimo, Arapima ili, ne znam, nija Saudijcima ili, ne znam, nego čitavom čovječanstvu i svjetovima. Dobro, kad je Kur'an kao Božja objava koju donosi Allah poslanik alejhi selam, jer je ovo poslan svjetovima, onda je Kur'an objava i tim drugim svjetovima kako poslanika alejhi selam. Sve je vezano i za jedan svijet koji je duhovni svijet. Radi se o džinskom svijetu koji realno postoji. Mi znamo što je on sad među nama, sa nama. Taj svijet može da djeluje na čovjeka i može između ostalog da ga razboli. Ako je Allahu poslanik alejhi selam, vema ersalnake illa rahmetan lil alamin, da nije poslan osim iz milosti svjetovima, ako je to tako, a to je istina, vidite, jer je Kur'an istina, onda je on poslan i tom svijetu. I oni moraju također da se podrede Kur'anu. I zato je Kur'an lijek. Oni kad djeluju na čovjeka, nama ili vjernicima ili muslimanima nije bez razloga objavljena vjera. Nije bez razloga ustrojen čitav sistem ibadeta, klanjanje, učenje dova, učenje Kur'ana i tako dalje. Nije to bez veze. Nije što treba dragom Allah, nego što treba tom dualnom ili ambivalentnom biću koje je sastavljeno iz materijalnog i duhovnog i treba mu ta vjera kao nešto, kao duhovna hrana ili kao štit koji će ga štititi od tog svijeta. Jer taj svijet živi paralelno sa nama. Nije paralelni svijet, ali živi paralelno sa nama. On je sa nama od džamije pa nadalje. Suči ezan, bježi šeitan. Tu sad se bježiš od odmah, čim završiš sa vječnom evetoga, vraća spet toga u tvoju misao da ti pokuša pokvariti namaz, odvučite od namaza i tako dalje. Dakle, vjera nije bez razloga objavljena čovjeku. I nije zbog toga što treba dragom Allahu, a ne treba njemu. Ne treba njemu ništa. On je neovisan. Nama treba, ljudima treba. I to je ono, dakle, o čemu govorimo kad govorimo o tome da je Kur'an lijek, o toj logici.